Zašto se neki muškarci uopće ne trude oko žena? Lijep pozdrav, drage moje dame, i dobrodošle u novu epizodu emisije Na kavi s Neli. Pa krenimo mi s današnjom temom. Da, neki muškarci se uopće ne trude oko žena a ja ću ih podijeliti danas u tri kategorije. Naime, ako govorimo općenito o muškarcima, muškarac koji je jako zainteresiran će se truditi oko žene. Onaj koji nije jako zainteresiran se neće truditi, odnosno ako je njegov interes vrlo slab. Dakle, to je prva i osnovna stvar. Tu biste mogli i prestati slušati ovaj video. Ako se muškarac ne trudi oko vas, on nije dovoljno zainteresiran. Međutim, međutim, ima tih nekih situacija gdje ste vi naišle naprosto na određen tip muškarca i da nije stvar ni u tome kako se vi ponašate, koliko u tome na koga ste vi to naišli. E da, drage moje dame, naravno da je bitno i ključno naše ponašanje. To je zapravo ključno. Međutim, ajmo mi vidjeti tko su ti muškarci koji se baš i ne trude oko žena. Prvo, to su muškarci koji imaju jako puno opcija. Kakvi su to muškarci? Pa ja sam u knjizi Muškarac u vezi spomenula tip muškarca kojeg sam nazvala nepravda. Dakle, to je onaj muškarac koji je izuzetno zgodan, izuzetno fizički privlačan. Uz to, on je uz to još i uspješan, šarmantan, znači on ima sve. Drugi muškarci ga smatraju nepravdom jer on naprosto ima sve. On se rodio, sa, mislim, izrastao je u savršenog muškarca, u smislu fizičkog izgleda, visok 190, široka ramena, savršeno tijelo savršeno lice, vrlo, vrlo atraktivan, sve žene ga primjećuju, svačiji je tip izuzetno je uspješan. Dakle, takav muškarac, ako je u sve to šarmantan, ako, ako zna razgovarati sa ženama, on, drage moje, ima jako puno opcija, jako, jako puno opcija, jer njemu se žene nude same. Dakle, i tu moć koju on ima, njemu daju žene. I on se ne trudi previše oko žena, često se ne trudi previše oko žena, osobito ako mu dolaze žene sa sličnim... A, a, sa sličnim stavovima, ako se žene pretjerano trude oko njega, ako ga gledaju kao u Boga i daju mu sve i naprosto mu se bacaju pred noge i trude se, ponašaju se kao na audiciji za žene, za ženu, za suprugu, tada taj muškarac naprosto kad izgubi neku ženu ne smatra da je puno izgubio jer dolazi sljedeća. Naravno, i on će se zainteresirati i zaljubiti u određenu ženu, u ženu koja, koja ne čini sve te očajničke poteze o kojima sam govorila u prošlim videima. Dakle, ali, to su načelno muškarci koji imaju jako puno opcija i oni jako lako kreću dalje, jer su svugdje odabrani. On ode po kruhu pekaru i evo već može upoznat ženu. On ne mora, kao što sam u knjizi napisala, on uopće ne mora imati društvene mreže. Često ih uopće nema. Jer onda bi upoznao nekog, samo treba izaći iz stana, izaći iz kuće, iz grade. I evo, to je ta nepravda, da. Ali da li bi ste vi trebale zapeti za takvog muškarca koji izgleda nestvarno, um, zapitajte se jel vam to stvarno treba. Da li vam stvarno treba muškarac toga tipa? Pa i ne treba vam. Nije stvar u fizičkom izgledu, pa ni u tom uspjehu toliko. Bitno je da ste vi cijenjene i poštovane i da da vi, drage dame, dobivate ljubav koju zaslužujete. Jer ako je netko s igrom prilika postao ženskar, a vi uporno čekate da taj ženskar ugleda vas jer ga još dodatno idealizirate, Izgubit ćete kvalitetno vrijeme ako vas su muškarci koji bi vam ponudili sve. Koji možda nisu toliko preljepi fizički, ali, ali, su, ali imaju brojne kvalitete koje nema taj muškarac zvan nepravda eto e, drage dame e, nepravda e sad tu imamo e, dalje muškarce koji su ovisni o mrežama za upoznavanje ja sam to najviše čula od vas e, toliko vas mi se javlja s tim da, da naprosto muškarci ne ulažu dovoljno truda jer eto dalje svajpaju i evo, takvog muškarca ćete lako prepoznati. Dakle, vi se viđate par tjedana. Sve je super, nekakva kemija postoji, a on i dalje ima otvoren profil na Tinderu. I kad ga suočite s tim, on tvrdi da je to slučajno tako, a vi mnoge od vas sa lažnih profila već to imaju provjereno i već znate da se on mečao sa nekoliko drugih žena koje ste možda kreirale vi. To sam čula bezbroj puta. Znam da se služite tim malim taktikama provjere, ali bolje i to nego da ga idealizirate. Da, neki muškarci naprosto postaju opsjednuti tim mrežama za upoznavanje. Kao ono kad je prvo došao Facebook pa Instagram pa svako od nas koji je bio početnik na toj mreži ne možeš, ne možeš se zasititi. Stalno si tamo, onda ti splasne oduševljenje. Znam čak i neke muškarce koji naprosto stalno gledaju neke zgodne žene na Instagramu. Čula sam od vas za takve priče. A isto tako i taj tip muškarca svajpa stalno jer dobiva ideju da je takav, tako velik izbor prividan izbor žena na tom uh, tinderu i čak se tu muškarci mnogi lažno predstavljaju jer se konačno mogu predstaviti onakvima kakvi bi oni željeli biti dakle ima tih muškaraca koji naprosto postanu ovisni o tim mrežama za upoznavanje o novim mogućnostima i onda i ne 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 investiraju u taj odnos da se to razvije u nekom smjeru. Da, postoje oni, ali nisu to svi muškarci i trebate krenuti dalje kad vidite da je neko serijski tinderaš i da ne prestaje. Naprosto ono ima puno, puno drugih muškaraca i uh, Trebate zaista birati kome ćete pokloniti svoje vrijeme i energiju. I sad imamo još jednu kategoriju, a to je mamino zlato. Muškarac zvan mamino zlato, o tome sam pisala i u nove kolumni. To onaj muškarac koji mama kuha toplika kao prije spavanja, kao što ja kuham svojem djetetu koje onaj, nema još ni tri godine a on možda ima 40, a njemu mama pravi toplika kakao. Da. I ona naprosto dvori ga, servira ga, on se samo ustane od stola kad jede, ne mora ništa ni pospremiti za sebe. On nema uopće naviku da se mora potruditi da skloni stvari sa stola, kamoli da se mora potruditi oko žene. I on živi s mamom živi s mamom jer mama tako je ugodnije, ona zna ručak, kuha, on ne zna kuhat i tako dalje i tako dalje. Dakle, to su muškarci koji su možda malo pod utjecajem majke, malo su odgojeni su na određeni način da im je servirano sve na padnju i onda se neće ni truditi oko žene, a i kad uđete u taj odnos vrlo vjerojatno će se miješati majka u vaše buduće planove. Da li vi želite ostati u tome odnosu, to je vaš izbor, ali majku ćete teško pobijediti. Dakle, čim počnete pričati protiv mame, postajete bivša. Tako dakle, da, pokušajte ne odabrati muškarca koji je mamino zlato, a ima 40. Evo, malo humora. Humor na stranu. Drage moje dame, za kraj, evo, puno vas se javlja iz svih država, iz cijelog svijeta. Ja ću ponoviti da sve knjige možete naručiti, dakle, osim ove trilogije, još i tajne uspješnog dopisivanja s muškarcem, sve možete naručiti na našoj web stranici skneli.com. A isto tako otvorili smo novo tržište u Srbiji gdje vi koji ste iz Srbije možete naručiti iz Srbije. Ne morate čekati da vam knjige stignu iz Hrvatske. Oni također šalju i Bosnu i Hercegovinu i u Crnu Goru. A mi šaljemo svakako u cijeli svijet tako da ne postoji razlog da netko od vas ostane bez svojeg primjerka ili da budete zakinute za sve ono znanje koje sam s vama podijelila u ovoj trilogiji i u priručniku tajne uspješnog dopisivanja s muškarcem. Toliko za danas, drage moji dame, a ja vam šaljem veliki pozdrav. Bog.